Dobro večer. Dobro večer. Kako se zovete? Ivan Gojević. U koji razred idete? Osmi. A koji vam je najdraži predmet? To je teško pitanje, ali mogu da odgovorim. Najdraži predmet mi je tjelesni. Zašto baš tjelesni? Zato što tamo uvijek ima posla. Koji profesor vam predaje tjelesni? Siniša Stanišić. Koji predmet najmanje volite? Povijest. Zašto? A to pitajte uvijestu iz povijesti. Koliko ste prošli do sad vaše školovanje? Jeste bili dobar učenik ili vaš? Dobar. S koliko ste prošli, 7. razred? 7. razred. Koji vam je najgori predmet? I najgori predmet povijest i najgori učitelj. Može biti učiteljica? Može. Ne znam. A šta planirate dalje upisati poslije osnovne škole? Srednju školu. Koju? Visoko tlačno strojare. Zašto baš to? Zato što volim sa strojima raditi. Hvala vam puno i doviđenja. Aj, bok. Dobro večer. Dobro večer. Vaše ime i prezime? Vladimir Drakulić. Koliko imate godina? Uskoro 15. Koji ste razred? 8. Šta planirate upisati poslije osnovne škole? Gimnaziju. Koji je vaš najdraži predmet? Informatika. Zašto baš informatika? Pa zašto volim raditi s kompjuterima. A koji vam je najgori predmet? Povijest. Zašto povijest? Zbog učitelja. Najdraži sport? Imam. Koji je to? Košarka. A koji vam je najdraži košarkaš? Rafael Nadal. Hvala vam lijepo i doviđenja. Vaše ime? Domagoj Ćirić. Koliko imate godina? 14,5. Koji ste razred? 8. Koju srednju školu planirate upisati? U koji upad? Imate li omiljen predmet? Nemam. A najgori predmet? Imam. Koji je? Povijest. Zašto povijest? Zbog učitelja. Koji je vaš najdraži sport? Nogomet. A sportaš? Steven Gerrard. Hvala vam lijepo i doviđenja. Bog. Dobro večer. Dobro večer. Kako se zovete? Josip Škrinjević. Koliko imate godina? 14. Koji razred idete? 8. Šta planirate upisati poslije osnovne škole? Ne znam. Koji je vaš najdraži predmet? Tjelesni. Zašto baš tjelesni? Zbog učitelja. A koji je vaš najgori predmet? Kemija. Zašto? Zato što baš ne razumijem. Imate li najdraži sport? Da. Koji je to? Nogomet. Imate li najdražeg nogometaša? Paolo Di Bala. Koja je vaša najdraža boja? Plava. Hvala vam lijepo i doviđenja. Dobro večer. Večer. Kako se zovete? Arije Bogović. Koliko imate godina? 14. Koji razred idete? 8. Što planirate upisati poslije osnovne škole? Elektrotehničar. Imate li omiljeni predmet? Naravno, informatika. Zašto baš informatika? Tako. Imate li najgori predmet? Imam. Koji matematika. Koji je vaš najdraži sport? Nogomet. A najdraži sportaš? Messi. Hvala lijepo, doviđenja. Venja, želim. Ja sam Katja Dejanović, idem u 8. razred. Poslije osnovne škole planiram upisati opću gimnaziju. Moj omiljeni predmet je engleski, zato što jako volim učiteljicu Anitu, a najgori predmet nemam. Omiljeni sport mi je nogomet, a nogometaš Ivan Rakitić. Najdraža boja mi je plava i to je sve.